Splitu je predstavljena prva aplikacija za organizaciju školskih izleta namijenjena roditeljima, nastavnicima i učenicima koji u samo nekoliko klikova potpuno besplatno i samostalno mogu izraditi ponudu putovanja u Hrvatskoj. Prva aplikacija za organizaciju školskih izleta u Hrvatskoj u potpunosti je splitska inovacija. Po prvi put u Hrvatskoj u samo nekoliko klikova nastavnici i roditelji mogu organizirati jednodnevni školski izlet za učenike. Ono što je bitno je da se radi o jednom cjelokupnom rješenju za koje ističemo da je isključivo i hrvatsko vlasništvo, i hrvatska pamet, i hrvatsko iskustvo, i hrvatska izvedba, u kojima smo svima onima uključenima u proces organizacije školskih putovanja, budući da je naša agencija specijalizirana isključivo za programe djece i mladih, odnosno njihovih putovanja, omogućila da na jednom mjestu, ono kako se popularno kaže, iz udobnosti vlastitog naslonjača, koristeći bilo laptop, tablet, kompjuter, kompletno osoba može samostalno iskreirati svoj jednodnevni izlet i za njega u roku od minutu, dvije po završetku procesa dobiti kompletnu ponudu sa svim onim što je uključeno u cijenu. Ponude različitih agencija ne odgovaraju uvijek u potpunosti nastavnicima i učenicima, stoga su odlučili izbor uzeti u svoje ruke. Svi oni koji su uključeni u ovaj proces, a to su prvenstveno škole, nastavnici, djeca, naravno i roditelji koji to u konačnici sve plaćaju, imaju mogućnost nekakvog referentnog okvira, a s druge strane, i to jako lako dostupnog, a s druge strane ovo je proces kojeg možete ponavljati beskonačno puno puta dok produktno i cjenovno ne dođete na točno ono što želite. Dakle, zamislite sad sebe da ste nastavnik u školi koji treba za svoj razred sad negdje u 5. i 6. mjesecu organizirati izlet. Pa prvo morate na webu isurfati kojim agencijama to poslati. Kad biste im poslali mail, trebate čekati da oni odgovore. Nakon što odgovore, dobijete najvjerojatnije ponudu koja vam iz nekog razloga ne odgovara. Bilo da je nešto krivo u njoj napravljeno ili ste stavili neke podatke koji su vam bili previše pa je cijena prevelika ili premalo pa je cijena niska i tako dalje. I onda cijeli taj proces morate ponavljati i to sa nekoliko agencija paralelno. Ono što smo mi ovdje postigli je da to možete kompletno sve obaviti sami. U nekoliko klikova korisnici besplatno kreiraju tijek putovanja od kojeg na posljedku ovisi i ponuda agencije. Dolazite na glavni dio aplikacije gdje unosite bazne podatke, a to je koliko je grupa velika, koliko imate nastavnika u pratnji, nakon čega birate produkt, odnosno geografsko područje. Birate, prirodu, povijest, sport, kulturu i tako dalje i birate županije, Splitsko-dalmatinsku, Šibensku, Zadarsku, koju god, Virovitičku, kako god. I u tom smislu jednostavno prema vašem izboru otvorim se lista dobavljača i vi ih samo klikate, uključujete ili ono, kako se popularno kaže, drag and drop na svoj timeline gdje onda možete nakon što ste sve to skupo ubacili i radite razmještaje, odnosno drugačiji redoslijed obavljanja tih aktivnosti. Dakle, vrlo jednostavno, vrlo intuitivno i user friendly, što je zapravo bilo iznimno važno u samom startu. Kao top destinacija kod osnovnoškolaca, direktor Glavina kaže kako je najtraženija Dalmacija. Pod tim smatram i zadarski, i splitski, i šibenski dio. Na mjestu broj 2 je Istra, na mjestu broj 3 je Južna Dalmacija, a onda ove regije na neki način preostale ih prate, s tim da ne možemo to na neki način zaokružiti da je jednako kod svih, budući da kontinentalne škole bazno žele doći na more, a škole sa mora žele putovati na kontinent. Tako da je i jedno i drugo u tom smislu interesantno, ali od kontinentalnih destinacija normalno središnja Hrvatska, Zagreb i okolica je prednjači. Izdano je jako puno ponuda, tih je izleta na kraju krajeva i dosta kupljeno, tako da smo osjetili osjetan iskorak u odnosu na ono što smo imali prošle godine kad smo cijeli ovaj sustav održavali i funkcionirali ga po starom receptu. Aplikacija je nastala upravo zbog želje da ubrzaju i pojednostave proceduru kreiranja putovanja i ponude, koja će zadovoljiti krajnjeg korisnika. Razlog toga svega je jedno ekstenzivno iskustvo, budući da tvrtka postoji i aktivno radi više od 20 godina, gdje smo zapravo prepoznali gdje je ključan problem, a to je vrijeme, odnosno ljudi koji trebaju reagirati u određenom vremenskom okviru, a zbog cjelokupnog stanja na tržištu rada, što je zapravo jedan dodatan podstreh ovakvom jednom izazovu, dobili smo zapravo upravo ono što smo htjeli, a to je da smo velik dio tog prodajnog procesa maksimalno automatizirali, dakle praktički 100% automatizirali,
realizirali, a živa osoba uključuje se u realizaciju tek onog trena kad osoba kaže da, ovo što sam ja izbrusio mi se sviđa i ja to želim kupiti. Aplikacija je na tržištu tek nekoliko mjeseci, a iz turističke agencije poručuju kako će već sljedeće godine korisnici moći kreirati i višednevna putovanja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!